U Zaboku se održala dodjela nagrada u sklopu projekata Promicanje istine o Domovinskom ratu i likovno-literarni natječaj na temu Domovinskog rata. U 2022. godini u navedenim projektima sudjelovalo je 33 osnovnih i srednjih škola s područja Krapinsko-zagorske županije. Od 2013. evo 2012. smo osnovali udrugu, 2013. smo počeli s predavanjima u školama, tek s jednom školom, znači evo tu je gospođa ravnateljica koja nas je pustila velikodušno u školu, vjerovala da mi to moramo kvalitetno napraviti i danas smo došli do 33 škole. Znači evo ove godine nam je 10 godina što provodimo promicanje istine o Domovinskom ratu, znači predavanje u školama, 9 godina što provodimo likovno literarni natječaj. Jedna sjajna akcija, jedan sjajan projekt naše udruge Baruni, koja je kroz projekat širenje istine o Domovinskom ratu i predavanja u našim osnovnim i srednjim školama, 9 godina nagrađuje najbolje literalne i likovne radove učenika i osnovnih i srednjih škola. I sam broj da je 33 škola osnovnih i srednjih uključeno preko 1000 učenika govori dovoljno samo za sebe. Evo i ovaj i prostor knjižnice je postao premali samo za one koji su nagrađeni. Na natječaj je ukupno pristiglo 169 likovnih te 50 literalnih radova. Evo ga, ove godine imamo ovdje učenicu koja je treći put dobitnica prve nagrade za literarni rad, znači u kategoriji srednje škole, Laura Završki. Vrhunski radovi većinom piše na kajkovskom. Elena Matejaš iz gimnazije Zabok je 3 godine za redom druga, također vrhunske radove. Evo, to je onda kvaliteta po riječima članica ocjenjivačkog povjerenstva za ocjenu literarnih radova. Svi ti radovi mogu konkurirati na državnom nivou na bilo koji natječaj literarni. Vezano za rad udruge treba istaknuti kako je ona održala 18 predavanja o Domovinskom ratu. Pa, ovo je stvarno hvale vrijedan projekt jer branitelji iz udruge Baruni obilaze škole i pričaju djeci iz prve ruke kako je to bilo u ratu, što su sve prošli, kako zvuči granatiranje, kako izgledaju porušeni gradovi, kako izgledaju ranjeni prijatelji, poginuli branitelji. I na temelju tih svih svjedočanstava i današnje doba, vijesti koje slušaju, mediji, sve zajedno, sve teškoće tu djecu nekako formiraju onu misao vodilju kako će se usmjeriti i izraziti u likovnom radu. Znači, osim Domovinskog rata, tematika, ona propozicijama dogovorena je tolerancija, mir, poštovanje različitosti. Mislim da se na nekim radovima i to vidi. Naravno, školskim programom imaju određen, recimo, Vukovarski vodotoren, pa oni dominiraju, znači on dominira u velikom broju radova, ali polako se i to mijenja, znači sve kvalitetniji radovi dolaze. Župan Željko Kolar je ove godine prisustvovao je završnici projekta te čestita učenicima i njihovim mentorima te Barunima na odličnoj ideji i organizaciji. Ono što su htjeli poručiti Baruni, a slušali ste u govoru predsjednika, znači da osim širenja Domovinskog rata zalažemo se za mir, za širenje tolerancije, demokracije u društvu i to ima puno veću težinu kad to govore ljudi koji su pod oružjem branili svoju domovinu. I projekat Širenje istine o Domovinskom ratu je, bez obzira na sve one obrazovne programe koje imaju učenici u osnovnim i srednjim školama, nezamjenjiv. Jer nitko ne može to bolje prenijeti od onih koji su sudjelovali direktno u Domovinskom ratu, oni koji to prepričavaju na temelju vlastitog iskustva i to sigurno oni prenašaju sa jednim posebnim osjećaj. U sklopu ovog projekta ukupno je dodijeljeno 19 nagrada, izdan je i online katalog likovnih radova koji su sudjelovali na ovome natječaju.